se polo od očekivano. Očekivao sam 30-ak ljudi, imao s 13, sa kamerom 14. Super. Drago mi je da sam večeras ovdje. Ja sam Matej Perkov, za one koji me ne znaju, mladi predavač sa turističke katedre Visoke poslovne škole Libertas. Inače sam putopisac i bavio se planinarenjem. Jako puno planinario po Hrvatskoj, po Balkanu, po ovoj našoj regiji. Kako sam planinario, tako sam nalazio posljednjih godina na te razne antifašističke spomenike, spomen ploče, zgrade i slične stvari. I sve sam to nekako fotografirao jer mi je bilo interesantno, pa su mi se ljudi onda malo smijali. Kaj ti crveni, kaj to fotografiraš, kaj će ti te gluposti. I nekak sam to fotografirao za vlastiti gušta, evo, nakon par godina malo sam spojio znanje iz prakse i tu svoju fotografsku arhivu ispalo jedno jako zgodno istraživanje na ovu temu. Može li se antifašistička spomenička baština koristiti kao potencijalni turistički resurs? Pa evo, pomalo da krenemo. Dakle, prvo ćemo malo ovo spomenuti o čemu ćemo danas zapravo pričati, pa ćemo malo o spomenicima općenito. Tu vas neću previše davati jer ovo nije što se tiče same kulturno-povijesne baštine, potrudit ću se što više moguće izbjegavati neke stručne termine i izraze, pa malo o turističkim resursima i atrakcijama koje su, što su, koja je inače uloga spomenika u turizmu, malo o hrvatskom turizmu, ono što je jako bitno i bivše Jugoslavije na turističkom tržištu, jer još jedan danas ljudi se susreću s tim da dok dođu u inozemstvo, pitaju vas odakle ste, vi kažete na primjer iz Zagreba, oni kažu Jugoslavija. Dakle, Jugoslavija je jedno ime koje je postalo brand. Kako je to konkretno spomenička baština u planinskom turizmu koji se također kod nas tek razvija i koja je njena uloga u obogaćivanju turističke ponude u planinskom turizmu, pa ćemo malo o devastaciji. To je vas bilo zanimalo. I ono što je najzanimljivije, malo ćemo se prošetati kroz Hrvatsku i okolicu i kroz fotografije prikazati koji su to spomenice koje sam ja izdvojio, koji imaju nekakvu turističku potencijalnu vrijednost i na kraju bi trebali izvesti nekakav zaključak. Turizam je jedna od godišnjih snaga u hrvatskom gospodarstvu. Gospodarstvo nam je svake godine sve lošije, a turizam je ono što nas, ajmo reći, vadi. Trebamo pratiti trendove, a ne nuditi samo sunce i more. I onda tu ima raznih projekata od kojih su neki megalomanski, sumnju da će se izvršiti. Pa priča se o golf turizmu, priča se o gay turizmu, priča se o koncertima, priča se o festivalima, priča se o planinskom turizmu, priča se o kockarnicama. Da li treba legalizirati prostituciju ili ne treba? A među svim tim trendovima se nalazi i ta kulturno-povijesna baština. Kulturno-povijesna baština nije samo Pulska arena, Dioklecijanova palača, nego definitivno sve ono što je iz Hrvatske, to jest jugoslavenske povijesti, a to su ti antifašistički spomenici. Nažalost, danas se uopće ne govori o tome mogu li se oni iskoristiti kao turistički resursi ili ne i na koji način, nego se još uvijek jako politizira ta tema. Da li treba te spomenike očuvati ili ih treba sve dići u zrak, da li je to uopće bitno ili nije bitno. Dakle, spomenička baština i socijalističke prošlosti Republike Hrvatske definitivno ima jako veliku kulturno-povijesnu umjetničku vrijednost i kao tako zaslužuje pozornost kao potencijalni turistički resurs. Dakle, ja sam ovdje izdvojio, vidjet ćete nekakve spomenike na fotografijama, neki mogu biti turistički resurs, a neki ne. Šta je konkretno spomenik? Spomenik je predmet ili građevina koji služi poticanju sjećanja na nekakvu osobu koja je uglavnom preminula ili na nekakav događaj, nekakva bitka, nekakva revolucija, prosvjed i sl. On podsjeća na prošlost i kao takav je zaštićeno kulturno dobro. Oni su najčešće postavljeni na mjestu gdje se nešto dogodilo ili u centru nekog naselja. Dakle, u centru Zagreba nije bilo nikakvih bitki s Mađarima, ali na Zagrebačkom Ravnom trgu se nalazi spomenik Banu Jelačiću ili recimo spomenik kralju Tomislavu, također na primjer spomenik Narodno-oslobodilačkoj borbi u centru Pule i slično. Ja se ispričavam, možda je to netko, mislio sam da je netko da se izgubio, pa... Dakle, imamo spomen zgrade. Jedan od primjera je recimo dobrolikovnih umjetnika koji je bio pretvoren u džamiju na trgu žrtava fašizma, pa onda u Muzej revolucije, pa onda je opet vraćen umjetnicima. Imamo obeliske, kojih je postavljeno dosta po Hrvatskoj, kip, kao kip, bistu, imamo ovdje jednu i spomen ploča je najčešće mramorna ploča na kojoj je zapisano što se dogodilo, kom je posvećeno, zašto i slično. Jako je teško pričati o antifašističkim spomenicima na području Hrvatske i bliže okolice, a da se ne spomene taj socijalistički kontekst.
Zato jer i Englezi su bili antifašisti, Amerikanci su bili antifašisti, svi koji su se borili protiv fašizma su bili antifašisti, ali nisu svi živjeli u tom nekakvom socijalizmu i komunizmu kao što smo živjeli mi u istočnoj Europi i zato se ti antifašistički spomenici, spomenička baština često puta usko veže, čak i u nekim slučajevima i neraskidiva sa općenito socijalističkom revolucijom i sa radničkim pokretom kao takvim. Šta su turistički resursi i atrakcije uopće? Resurs je svako materijalno ili duhovno dobro koje se može gospodarski iskoristiti i sudjeluje u stvaranju realnog bruto domaćeg proizvoda. Dakle, ovdje govorimo o lovi, o nekakvoj zaradi. Imamo nešto i sad kako to iskoristiti da bi se zaradio nekakav novac. Ti resursi mogu biti opipljivi i neopipljivi. Recimo Titova rodna kuća u Kumrovcu je opipljiv resurs, ona je materijalna. A vidjeli ste po tramvajskim stanicama one hodočašće u Šurkovac, kod ovog Ive Pavića ili u Međugorje, tamo nemate ništa. To je nešto neopipljivo, to je vjera, to je ono što je u vama. Dakle, to spada u nekakav duhovni, to jest neopipljiv resurs. Svi ti resursi su količinsko i prostorno ograničeni. Dakle, imaju ih u određenoj mjeri. Negdje ih ima više, negdje ih ima manje, ali nekad su vrlo rijetki. Ako su vrlo rijetki, njihova vrijednost raste. To je logički. Što je to turistički resurs? Turistički resursi su sve ono što se može privesti neke korisne svrsi u turizmu i moraju imati visok stupanj privlačnosti kako bi svojim karakteristikama privukli određeni segment turističke potražnje. Dakle, oni moraju biti interesantni domaćem ili stranom posjetitelju da dođe u nekakvo mjesto kako bi pogledao tu spomen ploču ili mjesto gdje se nešto dogodilo ili taj kip, spomenik ili tu zgradu. Što je bogatstvo resursa veće i raznovrsnije, to su veće mogućnosti opsega i kvalitete proizvodnje dobara, odnosno pružanja usluga. Što to znači? Ako imamo jedno mjesto koje želi razvijati turizam i to mjesto ima crkvu, ljudi će doći i razgledavati tu crkvu. Mjesto do njega ima crkvu, kino i restoran, dakle ima već više toga što može ljudima ponuditi. Treće mjesto koje se nalazi 20 km dalje ima i crkvu, i kino, i restoran, i nekakav muzej. Četvrto ima i nekakav nogometni klub, popularni sportski koji privlači puno ljudi. Dakle, što je više tih resursa, što je više tih događanja, što je veća ponuda, to će ljudi više dolaziti. Što ljudi više dolaze, imaju više toga za razgledati i naravno veća mogućnost da ostave svoj novac. Bez turističkih atrakcija ne bi bilo turizma, ali bez turizma ne bi bilo ni turističkih atrakcija. Što to znači? Ako imamo neko područje koje je jako atraktivno, ali nikoga ne posjećuje, na njemu jednostavno nemamo turizma. Dakle, ta turistička atrakcija bez posjetitelja ne igra nekakvu veliku ulogu. Isto tako, ako nemamo neke atrakcije, ako nemamo baš ništa, onda nemamo čime privlačiti ljude. Zato su ta dva pojma dosta povezana. Pod pojmom primarne turističke ponude treba razumijevati određeni prostor sa svim svojim potencijalima i sadržajima. Želimo li da Opatija bude kraljica hrvatskog turizma? Želimo li da Opatija bude turističko mjesto? Želimo. Ok, šta imamo, šta ćemo ponuditi ljudima? Kako ćemo im to isprezentirati? Imamo sunce, ok, imamo more, imamo li još nešto? U blizini su planine, imamo lijepe hotele, imamo kockarnice. Šta traže mladi? Noćni klubovi. Moramo napraviti noćne klubove. Dakle, što se obuhvaća prostor? Inače, fraza se kaže prostor u turizmu, ali mnogi ljudi smatraju da je privlačnije reći čovjekova okolina. Čovjekova okolina je sve ono što je čovjek stvorio, sve ono što čovjek okruže. Ako idemo, na primjer, u jedan Beograd, nije nam interesantno samo pogledati Knez Mihajlovu i nekoliko muzeja i Kalemegdan, nas privlači i hrana, nas privlači i kultura, privlači nas i nekakav manastir, dakle nešto vezano uz religiju, privlači nas noćni život, privlači nas taj beogradski naglasak koji je mnogim Hrvatima ili Hrvaticama dosta ovako šarmantan, ili kao što je recimo mnogim Zagrebčanima šarmantno dok neko priča dalmatinskim naglaskom ili obratno Dalmatincima. Dakle, sve ono što se nalazi na određenom prostoru, ali apsolutno sve, kako se ljudi oblače, kako se ponašaju, koji su im običaji, sve to spada u potencijalnu turističku atrakciju. Dakle, prostor u turizmu mora imati 4 karakteristike da bi uopće bio ljudima privlačan, da bi ljudi dolazili. Prvo, da se mogu baviti sportom, drugo, da se mogu baviti nekim ostalim aktivnostima, recimo kockanje, izlasci, rekreacija i sl. I treće, to je ono što nas zanima, određeni stupanj rijetkosti i znamenitosti. Dakle, da imamo nekakav spomenik antifašističkoj borbi kakvih u zapadnoj Europi, na primjer, nema. I naravno,
znamenitosti, nešto što je znamenito za ovo područje. Svi ti antifašistički spomenici na području Hrvatske su specifični po nekakvim borbama, nekim događajima ili nekim ljudima sa ovog područja. I ono što je također bitna, visoka estetska vrijednost resursa, o tome definitivno danas pričamo, jer mnogi od tih spomenika su umjetnička djela, velikih umjetnika, Bogdan Bogdanović, Vanja Radovuš, Vojin Bakić i Edo Murtić. Dakle, definitivno imamo visoku estetsku vrijednost resursa. Dakle, antifašistički spomenici zadovoljavaju stupanj 3, stupanj 4, a također i stupanj 1 i 2. A o tome ćemo više o planinskom turizmu, jer ako čovjek ide u planinu da bi se bavio planinarenjem i paralelno s tim može vidjeti nekakav antifašistički spomenik, onda je to također jedan dio resursa. Antifašistički spomenici spadaju u svih ovih 5 kategorija društvenih turističkih resursa. Dakle, društveni su svi oni koji su napravljeni ljudskom rukom. Kulturno-povijesni su spomenici, definitivno. Etnosocijalni, oni obilježavaju ovaj narod i njegovu povijest. Umjetnički su, to smo sad spomenuli. Manifestacijski, imamo recimo različite komemoracije. U nekim zemljama Istočne Europe imaju manifestacije uprizorenja bitaka, kao što su kod nas sve popularnije srednjovjekovne bitke, borbe vitezova, tako oni imaju uprizorenja bitki iz Drugog svjetskog rata. Proslava Titovog rođendana u Kumrovcu, komemoracije u Jasenovcu, komemoracije na logoru Danica kod Koprivnice i sl. I ambientalni, dakle, manje ili veće prostorne cjeline koje stvorio čovjek svojim radom i umjećem koje podsjećaju na nešto. To je ono što često puta kažemo za zemlje Istočne Europe, da neke ulice Istočne Europe, neki kvartovi, neke zgrade izgledaju socijalistički. Dakle, samim tim se stvara određena atmosfera koja je posjetitelju atraktivna da dođe na ovo područje i uživa u konzumiranju tog turističkog proizvoda. Jer tu recimo nekakvu atmosferu socijalizma više ne možete osjetiti u Zapadnoj Europi gdje se sve jako promijenilo. Tako je uloga antifašističkih spomenika u turističkoj ponudi. Dakle, prvo oni su društveni resurs. Drugo, imamo jedan pojam koji se zove ratni turizam. Antifašistički spomenici su jako važni ljudima koji inače prate ratove, a Drugi svjetski rat je bio jedan od najstrašnijih i najfascinantnijih ratova u ljudskoj povijesti. Imate veliku grupu ljudi koji pasionirano istražuju Drugi svjetski rat, prate događaje, skupljaju materijale i obilaze takva mjesta bez obzira da li se radi o fašističkoj ili antifašističkoj ostavštini. Oni su sastavni dio ponude i povezani su sa atrakcijama sličnog imidža. Dakle, kad pričamo o socijalizmu, to su bunkeri, podzemni tuneli i vojni objekti iz JNA. Dakle, aerodrom Željava, podzemni tuneli na Visu i slično. Dakle, ona osoba turist koja dolazi na otok Visi, koji će posjetiti Titovu špilju i fotografirati neko od spomen ploče, doći će iz nekih svojih razloga, također će iskoristiti priliku da posjeti neke od spomenutih stvari. Trebalo bi slijediti primjer zemalja Istočnog bloka, to je da se oni ne srame svog socijalističkog nasljeđa i svog komunizma. Oni su shvatili da je to jedan dio njihove povijesti ulaskom u Europsku uniju, recimo zemlje kao poput Češke, Slovačke i Poljske. Shvatili su da turisti to traže, njih to zanima. Oni su spremni platiti ulaznicu za muzej. Zanimaju ih ti kipovi, ti spomenici, zanimaju ih mjesta gdje su bili nekakvi koncentracijski logori. Imamo primjera naravno iz Poljske, Auschwitz, jedan od najvećih primjera valorizacije antifašističke ostavštine u turističke svrhe. Politička konotacija pruža prednosti, ali ima i nedostataka. Da li je nužna depolitizacija tih spomenika? O tome se danas u Hrvatskoj najviše priča. To su oni partizani, oni su ubijali Hrvate, sve to treba dići u zrak i tako dalje. Neko drugi će reći ne, to je naša kulturno-povijesna baština, to bi nas trebalo zanimati, to bi trebalo čuvati. Dakle, tu su borbe nekakve lijeve i desne struje i niko ne razmišlja o kulturno-povijesnom umjetničkom aspektu. Te stvari su se na području Hrvatske dogodile, svašta se tu događalo, sviđalo se nekome ili ne. Isto tako, te stvari imaju visoku umjetničku vrijednost. Dakle, radili su i poznati umjetnici. I upravo ti neki spomenici koji su radili poznati umjetnici, na primjer spomenik Ede Murtića tamo blizu Čazme, se obnavlja fondovima iz Europske unije. Dakle, Europska unija je shvatila kulturnu vrijednost tih spomenika, izdvaja novac da bi se neki od njih obnovili, neki imaju prioritet, a mi to još uvijek shvaćamo. Turističko tržište, mi moramo pitati se ako imamo neki proizvod, ako mislimo da je nešto atraktivno. Ok, recimo ja smatram kao turistički djelatnik da je
da su antifašistički spomenici atraktivni. Kome ćemo mi taj proizvod prodati? Prvo, to su posjetitelji s ideološkim motivima i osobnim uspomenama. Imate ljude koje fašizam i antifašizam uopće ne zanima, ali ako su iz Engleske doći će u Hrvatsku na Korčulu, na Lastovo, na Vis, posjetiti ta mjesta gdje su se održavale velike pomorske bitke, gdje su poginuli neki od njihovih djedova ili pradjedova i usput će naravno uživati u Hrvatskoj Jadranskoj obali i konzumirati neki turistički proizvod i tako dalje. Upravo radi tih ljudi su neke ploče postavljene, vidjet ćemo na fotografijama na engleskom jeziku. Recimo, mnogi ljudi koji posjećuju na Titov rođendan Kumrovec idu sa nekakvim ideološkim motivima. Ljudi koji idu na komemoracije idu sa tim motivima antifašizma. Dakle, nisu svi antifašisti nekakvi komunisti. Ne, to su jako kompleksne stvari i ne bi trebalo to gledati s te nekakve iz tog političkog aspekta. Drugo, posjetitelji koji zanima povijest, kultura i arhitektura. Dakle, mnogi tih spomenika su arhitektonski vrlo zanimljivi. Drugo, postoje mnogi ljudi koji zanima povijest, bez obzira kako je njihovo političko opredjeljenje i mišljenje o Drugom svjetskom ratu, sve je to dio povijesti, njih zanima vidjeti gdje se nešto dogodilo, pročitati natpisa tog spomenika, naučiti nešto novo iz povijesti, naučiti nešto novo o svojoj zemlji. Posjetitelji koje zanima antifašistička, socijalistička ostavština, dakle, veliki je trend među mladima u zapadnoj Europi putovanje po Balkanu. I kad idu ljudi na Balkan, idu zato jer je Balkan specifičan, drugačiji od zapadne i srednje Europe i oni ovdje mogu vidjeti upravo, traže tu antifašističku i socijalističku ostavštinu i atmosferu kako bi ih kao turisti konzumirali, oduševljavaju se time i često puta dođu nespremni, ne znaju uopće šta zapravo gledaju i nauče nešto novo iz povijesti. Četvrto, posjetitelji koje zanima apsolutno sve što je specifično za zemlju i regiju koju posjećuju, ja sam jedan od takvih, kad dođem negdje, bilo gdje, zanima me sve što ima veze sa tom regijom, jer sam jednostavno znati želim. Dakle, imamo, kad pričamo o turističkom tržištu, ja sam ovako svojevoljno stavio nekakva od ove 4 točke, razvrstao potencijalno turističko tržište, koga bi to moglo zanimati. Dakle, hrvatski turizam danas, novo vrijeme diktira nove trendove, jer ljudi traže razne stvari, ne zadovoljavaju se više samo suncem i morem. Turistička ponuda se svake godine proširuje, to je činjenica, prati zahtjeve tržišta, a zahtjevi tržišta su da ih sve više također zanimaju antifašistički spomenici. Prvo, tržište je dinamično i traži sve više. Današnjih kupca je teško zadovoljiti, on traži nešto novo, nešto drugačije. I kad se reklamira otok Vis, tek odnedavno su turističku ponudu stavili službeno i Titove špilje, i te JNA bunkere, tunele, i ljude to zanima vidjeti, jer u zapadnoj Europi nema toga toliko mnogo, ali ću dati jedan primjer što su sve napravili Austrijanci i Italijani od Dolomita, gdje su se odigravale strašne scene iz Prvog svjetskog rata, oni su napravili od toga totalnu turističku atrakciju. Proširenjem ponude zadovoljavamo širi segment tržišta, dakle što više tržišta zadovoljimo, što više ljudi dolazi iz radnih razloga, to je veća zarada. Točka 4, gdje sam preskočio, nemojte se ljutiti, brendiranje zemlje. Nuditi ono što je specifično za Hrvatsku. Antifašistički spomenici dio su Hrvatske. Isto kao što su dio Slovenije, vidjet ćemo na fotkama, oni od toga ne bježe. Isto kao što su dio i Poljske, i Rusije, i Srbije, i Crne Gore. Antifašistički spomenici i povijest je također dio nas. Hrvatska je antifašistička zemlja koja je dosta dugo godina živjela u tom socijalističkom režimu i to je nešto čega se ne treba sramiti. Dakle, to se stavio pod ovo zadnje. Ne treba bježati od Balkana. To što smo mi na Balkanu, što smatramo taj balkanizam nečim negativnim, trebalo bi jako tu probrati što je tu negativno, što pozitivno. Ljudi danas silom žele biti zapadna Europa, a ne mogu. Što je to obvezni turizam? Danas, nažalost, nema obveznog turizma unutar antifašističke spomeničke baštine. Dakle, za vrijeme bivše Jugoslavije škole, vrtići, fakulteti su obavezno morali ići na izlete i posjećivati nekakve te spomenike, spomen područja i muzeje. Danas toga nema, jer se danas to smatra nebitnim. Danas su neke druge stvari prioritet, evo vam na primjer Vukovar. Što to znači? Svaka osnovna škola i svaka srednja škola jednom godišnje mora imati izlet u Vukovar. I samim tim razvija se ratni turizam i samo
Radi tog obveznog turizma ljudi dolaze u Vukovar, uče o povijesti, razgledavaju spomen područje Ovčare, razgledavaju vodotoranj, pogotovo i mladi koji su rođeni za vrijeme rata ili čak nakon Domovinskog rata, ne znam šta se tu događa, o tome služe ti edukativni obvezni izleti. Smatram da bi se također trebalo i antifašističke spomenike uključiti u sastavni dio ponude. Možda ne sve, ali barem neke. Na primjer Jasenovac ili Kumrovec. Jer Kumrovec nije bitan samo radi Titove rodne kuće, nego i kao i do sela kao tako. Ono što je jako bitno je da imidž bivše Jugoslavije je vrlo jak na turističkom tržištu. Ljudi još uvijek većinom znaju što je Jugoslavija, a još ne znaju u toj mjeri što je točno Hrvatska. Dakle, pojam Jugoslavija poznatiji je još uvijek od pojma Hrvatska. Drugo, pozitivan imidž Jugoslavije u inozemstvu, radi politike, radi sporta, radi vrlo jakog gospodarstva, radi vrlo jake razvijene kulturne scene. Mi smo bili socijalistička zemlja unutar Jugoslavije, ali nismo imali takav represivni režim kao što su imale zemlje koje su bile malo istočnije, Poljska, Mađarska, Rusija, Čehoslovačka i sl. Tito je brand, Tito je utjecajna osoba. Sviđao se nekom ili ne sviđao, ljudi jako dobro znaju ko je Tito. I čitao sam neki dan jedan putopis od Željka Banara kad je u 80-ima putovao negdje po Aziji i pravili su se Englezi, bukvalno bilo ih je sram reći da su iz Jugoslavije jer su se bojali da ih neće pustiti preko neke granice i onda im je graničar rekao pa što niste rekli da ste Jugoslaveni, ja znam ko je Tito, možete bez problema proći dalje. Dakle, Tito je jedno ime, Tito je jedan brand. Daću vam jedan primjer iz Gruzije. Stalin je iz Gruzije. Njegovo rodno selo svake godine posjećuju deseci tisuća ljudi. Kada je jedan turistički novinar pitao te stanovnike, pa dobro, vi iskorištavate Stalina na turističke svrhe, kako to možete? Pa čovjek je bio monstrum, pobio je toliko i toliko ljudi. Oni kažu, je, bio je monstrum, ali je bio naš monstrum i mi naravno živimo od turizma, od toga što ljudi posjećaju. Tako da i oni kojima Tito smeta moraju biti svjesni da je on jedan brand i da ljudi dolaze u Kumrovac gledati njegovu rodnu kuću. Zemlje nesvrstanih. Ako se ne varam, pretprošle godine je održan kongres zemalja nesvrstanih u Makarskoj. Ja mislim da vi to znate čak bolje od mene. Bio sam na Biokovu, nešto sam tražio u 5. mjesecu i onda sam našao da je u Makarskoj održan. Još uvijek se održavaju ti kongresi zemalja nesvrstanih. Nemaju tako jaku formu kao prije, ali Jugoslavija je jako poznata kao dio tog pakta nesvrstanih. Trebamo bi iskoristiti brendove bez vraćanja u prošlost. Na primjer SSSR. SSSR se raspao više nikad neće biti jedna cjelina, ali svaka od tih zemalja koristi tu svoju socijalističku i antifašističku ostavštinu kao nekakav turistički resurs. Povijest Jugoslavije je dio naše povijesti identiteta, to je također činjenica i dok su neke istočne zemlje poput Mađarske, Poljske, Čehoslovačke odavno počele tu socijalističku ostavštinu iskorištavati u turističke svrhe, mi se toga još uvijek još uvijek su rasprave da li bi trebalo ili ne bi trebalo. Nastanak novih Jugoslavija se vratila, što je jako smiješno, mnogima, baš sam neki dan o tome razmišljao, ali postoji već Jugoslavija umjetnosti. Ljudi bivše Jugoslavije umjetnici su povezani, književnici, slikari, pjevači, glazbenici. Postoji Jugoslavija u obrazovnom sustavu. Dakle, zbog sličnog govornog područja profesori idu na seminare, kongrese, imate hrvatskih profesora koji studiraju u Beogradu i Ljubljani, Slovenaca koji studiraju u Zagrebu i Beogradu, Nišu, u Skopju. Ima jako puno Hrvata koji studira u Bosni, ima jako puno ljudi iz Bosne i Hercegovine koji studiraju ovdje, u Srbiji, u Sloveniji. Imamo Jugoslaviju na turističkom području. Zajednički projekti između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, zajednički projekti između Hrvatske i Crne Gore, zajednički projekti između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, zajednički projekti između Crne Gore i Srbije. Dakle, sad će zbog ulaska u Europsku uniju već počinju zajednički politički projekti između Hrvatske i Slovenije. Dakle, politički Jugoslavija više ne postoji, a u nekim drugim segmentima ona se opet vraća. A zašto? Zato jer je svaka od tih zemalja bivše Jugoslavije malo tržište. I ljudi su shvatili da mogu uspjeti u nekakvim segmentima samo ako se povežu sa ljudima istog govornog područja. Osvrt kratki na planinski turizam.
Planinski turizam je novost u turističkoj ponudi zemalja bivše Jugoslavije i sve zemlje bivše Jugoslavije imaju izuzetno atraktivne planine. Neke od njih, kao na primjer u Hrvatskoj, nisu jako velike, ali su jako lijepe. Jer znate što je planinarska obilaznica? Planinarska obilaznica je nekakav planinarski put koji ide od točke A do točke B, a uz put obuhvaća još nekoliko točaka. Te točke mogu biti prirodna ljepote, recimo nekakva špilja, nekakav slap, neki lijepi planinski vrh, ali su često puta i kulturno-povijesne spomenice, nekakva crkva, nekakav muzej. I naravno, prije je bilo takvih spomenika puno više, ali ima ih i danas, a to su antifašistički spomenici koji su također sastavni dio tih planinarskih obilaznica. Nakon osamostaljenja Hrvatske, mnogi od tih planinarskih obilaznica u spomenu na antifašizam su nestale. Recimo, postojao je recimo tragom kalničkih partizana na Kalniku planinarska obilaznica i ona je jednostavno nestala. Biokovski partizanski put je preimenovan u Biokovski planinarski put. Pa su bile razne obilaznice tipa tragom šibenskih partizana, tragom partizanski marš tradicionalnog planinarskog društva Kapela Končarevim krajem, u spomenu na Radu Končara i svake godine se održavao na nekoj drugoj planini, Gorski Kotar, Velebit i sl. Dakle, planinarske obilaznice su imale za vrijeme bivše Jugoslavije jako veliku ulogu u promišljanju antifašističkih spomenika i antifašističke povijesti kao takve. I još uvijek, koliko god da se toga zatralo, još uvijek to postoji. I recimo postoji memorijal mira na Bjelovlasici u Gorskom Kotaru spomen na 26 poznatih partizana. S tim da se to prije baš zvao memorijal na memorijalni pohod za 26 poznatih partizana, s obzirom da je danas riječ partizan reći na glas komplicirano, onda su to jednostavno skratili u memorijal mira, ali jako dobro se zna zašto se tamo ide. Taj pohod obilazi jako puno ljudi i Matić Poljana je sastav prva kontrolna točka Kapalskog planinarskog puta, jednog od najljepših i najatraktivnijih planinarskih obilaznica u Hrvatskoj, dakle onih 26 kamenih statova, vidjet ćemo ih na fotografiji. Dakle, mnogi antifašistički spomenici nalaze se na turistički atraktivnim lokacijama i u blizini poznatih destinacija koje su važne za turizam, te su kao takvi neizostavni dio turističke ponude. Evo, pri kraju smo ovog teoretskog dijela i onda ćemo prijeći na fotke zanimljiviji dio. Dakle, nakon osamostaljenja Hrvatske mnogi spomenici su uništeni, recimo na dijelu Hrvatske jadranske obale oko Makarske je napravljeno temeljito čišćenje gdje je apsolutno sve porušeno. Ali s obzirom da sam jako puno planinario po Dalmaciji, Dalmatinskom zaleđu i po otocima, mogu vam reći, po otocima je to dosta očuvano i u nekim dijelovima Dalmacije ne samo da su ti spomenici očuvani, nego su i stavljene nove spomen ploče umjesto onih koje su uništene. I neke su stavljene i u centru nekih većih gradova, na primjer Splita, i niko ih ne dira. Pokušava se promijeniti povijest ili izbrisati neizbrisivo. Što se dogodilo? Dogodilo se. Sviđalo se nekom ili ne, to je dio povijesti. I puno toga što se događalo u nacističkoj Njemačkoj, Njemci se toga srame, ali su godinama prihvaćali da je to dio njihove povijesti i to je jednostavno tako. Povijest se ne da izbrisati. Što se dogodilo? Dogodilo se. Smatra se da antifašistički spomenici nisu dio hrvatske kulturno-povijesne baštine, te da su kao takvi nevažni ili čak nepoželjni. Dakle, često se priča partizanima kao nekakvim ljudima koji su došli od nekoliko strane, da su to bili uglavnom nekakvi Srbi, da su to bili nekakvi Rusi koji su ubijali Hrvate i tako dalje. Ono što sam ja naučio iz planinarenja, kad god sam fotografirao te partizanske spomenike, spomen ploče žrtvama fašističkog terora, uvijek vidim po prezimenu da je riječ o ljudima koji nose prezime koje je specifično za taj kraj. U Dalmaciji, na otocima, u Zagorju, u Podravini. Dakle, to su bili ljudi iz tog kraja koji su se borili za svoju slobodu i oni često puta nisu bili ideološki komunisti, nego su bili jednostavno ljudi koji su išli u rat kako bi obranili nešto svoje od okupatora. Spomenici su i danas izloženi devastaciji, nebrizi još uvijek se ponegdje uništavaju i taj intenzitet uništavanja je dosta opao. I nažalost mnogi oni koji su veći treba jako puno novaca da se obnovi
traju borbe kako te novce izvući i da li su takvi spomenici opći prioritet. Nakon Drugog svjetskog rata podignuto je 6000 spomenika diljem Hrvatske. U nekim područjima je izvršeno, kao što sam spomenuo, 100% čišćenje antifašističke ostavštine spomeničke. Dakle, dizali su spomenici u zrak, razbijane su te spomen ploče, krale su se biste i slično. Ili kao što imate u knjizi Sjećanje je borba, to je ova nova knjiga koju vam je kolega Miro spomenuo. Mnoge tvornice u Zagrebu koje su se nazvale prema antifašističkim borcima su imale njihove spomen ploče ili kipove ispred tvornica koje su nakon privatizacije tih tvrtki u 90-ima, krajem 90-ih, početkom 2000-ih maknute. Mnogi su spomenici zapostavljeni i prepušteni propadanju. Čini se da je Hrvatska kao država baš i nema puno novaca. To je nešto čim se moramo također suočiti. Opet s druge strane imate situacije da se novci troše na nešto što možda nije prioritet, ali svako ko gleda svoj interes ima nekakve svoje prioritete. Neznanje i neupućenost u kulturno-povijesnu važnost antifašističkih spomenika te bezidejnost pri turističkoj valorizaciji istih. Mnogi misle da je to nešto blesavo, da je to nešto